Predaja dokumentacije i upis u željenu srednju školu. Ovim učenicima ljetni praznici tek sada počinju. Prošla je velika frka sad već. I sad se nakon će mogu malo pustiti nakon sveg toga. Znam da će se trebati puno učiti, ali nadam se da će biti sve okej. U Zagrebačkoj 15. gimnaziji gužva upisat će se 64 učenika više od planiranog. Svi oni imaju sve petice i dodatne bodove. Mi ćemo uložiti dodatne napore, zaista i to velike, ne male dodatne napore, da primimo sve ove učenike i napravit ćemo najbolje što možemo u organizaciji nastave. Upravo zbog prevelikog interesa i načina vrednovanja škole poput ove iduće godine imat će prijemni ispit kako bi se napravila dodatna selekcija. Nismo u mogućnosti primiti toliki broj učenika. Dakako da se javljaju vrlo teške situacije, da učenik koji ima jednu četvorku tijekom 5., 6., 7. ili 8. razreda ne može upisati našu školu, to je tužno. Mija i Sara zbog željene srednje škole napustit će roditeljski dom i iz Slatine kao cimerice dolaze u Zagreb u učenički dom. Pa je malo treme i svega toga, ali priviknut ćemo se. Zato što sam čula da je Mioć na jakom dobrom glasu najbolja gimnazija u Hrvatskoj. Dok one već imaju plan upisati zagrebački fer, Marko iz Otočca razmišlja o poslu, upisao je školu za automehaničara. Neka njima te škole, gimnazija, ekonomska, meni to ne treba. I auti će se uvijek voziti i uvijek će neko trebati popravljati. Odmah ću se zaposliti, otvoriti svoju radionu i... Gimnazije su najpopularnije pri odabiru srednjih škola. Slijede ekonomija, trgovina i poslovanje, a na trećem mjestu su turizam i ugostiteljstvo. U većini županija nekih strukovnih i obrtničkih zanimanja poput tesara, zidara, mesara i medicinskih sestara nedostaje. I u srednjoj školi Otočac gubi se interes za neka poljoprivredna zanimanja i zanate. Strojobravar, 3 godine nismo upisivali, nije bilo interesa, jednostavno više ne možemo ni upisivati. Tako da će se tako za neka zanimanja vjerojatno osjetiti potreba. Previše odlikaša, interes za gimnazije s jedne strane i manjak strukovnih zanimanja s druge, problem je hrvatskog školstva, ali i budućnosti tržišta rada. Da bi se to riješilo, potrebne su korijenite reforme. Idemo sada do jedne srednje škole u Zagrebu. Tamo nas čeka Paula Klajić-Ulačić. Paula, vidjeli smo, jedna generacija tek kreće u srednju školu, a nakon stresnog polaganja mature danas su objavljeni rezultati državne mature. Reci nam, kako su prošli maturanti na ispitu zrelosti? Danas to samo oni znaju, dakle objavljeni su privremeni rezultati samo za učenike, a konačni rezultati biti će objavljeni u petak pa ćemo tada znati i više detalja. Ali maturanti su nakon samog polaganja mature imali i neizvjesno čekanje rezultata. Naime, sve do jučer navečer nije se znalo hoće li biti priznat dio testa iz engleskog jezika, to jest esej. Naime, samo večer prije pisanja tog eseja procurili su neki detalji u javnost, no nadležni centar je obavio analizu i na temelju iskustava iz prijašnjih godina, na temelju testova iz prijašnjih godina pokazalo se kako nema većih odstupanja, pa je i sam test priznat. Ovu istragu, ali i istragu oko samog slučaja krađe testa u Puli, naravno preuzela je policija. Službene informacije još nisu u potpunosti poznate i to će trebati pričekati. Dakle, danas su objavljeni privremeni rezultati. Maturanti imaju 2 dana za žalbe ukoliko misle da nešto nije bilo regularno, a onda u petak, dakle 17. srpnja, ćemo znati konačne rezultate. Inače, treba napomenuti kako prijašnjih godina kada su se radile analize testova se pokazalo kako maturantima u Hrvatskoj najgore idu matematika i hrvatski jezik i kako je nekih godina prosječna ocjena mature bila 3. Evo, vidjet ćemo jesu li se u petak možda maturanti popravili, jesu li bolji.